Povodom stogodišnjice od izgradnje KEU u Pirotu, lokalna samouprava organizovala je brojne aktivnosti u saradnji sa ustanovama kulture i sportskim centrom Pirot. Unapređeni su sadržaj na Keju, a mostovi na Nišavi dobit će potpuno novi izgled. Farbanje ljubavnog mosta i oslikavanje stubova je završeno. Ovaj posao zajednički su realizovali grad Pirot i kompanija Tigar Tires. Zajedničkim snagama i golemi most je dobio novi izgled. Goli smo sređivali, ograde ofarbana, antracit sivom bojom i rešili smo da ofarbamo zaštitne, ovaj, zaš, zaštitnu limenu ogradu koja je štitila prolaznike od nekih atmosferskih utice, odnosno od kola koja bacaju ovaj, na, na, na pešake, da, da tu limenu ogradu koja je stvarno bila ružna, ovaj, siva, i došli smo na ideju da, da tu ovaj, limenu zaštitnu ogradu oslikamo motivima pirovskog čelima. Urađene su i pristupne rampe, ograde i rukohvati na prostoru između Keja i dječijeg dispanzera. Urađivanje mosta na drugom ringu i gazele će lokalna samouprava Pirota. Farbat ćemo i gornji deo a, betonske da kažem, ograde na mostu na drugom ringu i metalnu ogradu. Predmer predračnog radova je ovaj, završena, također ćemo farbati metalni deo na, na, na mostu ovaj, Gazela. Upravo ovih dana ćemo raspisati javnu nabavku ovaj, da, da ovaj, uradimo i ta dva mosta. Paralelno, unazad mjesec dana je pešačka ovaj, staza obostrano sređivanja, odnosno, sređivana, odnosno one koske koje su nedostajale ili su bile razl razlablavljenje, Ovaj, radnici komunalca su to sanirali. Također kante za smeće koje su polomljene su promenjene, ofarbane krenulo se sa orezivanjem drvoreda na keju obostranu od golemog mosta do mosta na drugom ringu. Sredinom septembra ekipe komunalca farbaće i klupi i rukohvate na keju. Ranđelović najavljuje sanaciju stepeništa kod Ljubavnog mosta i prema pič terenu. Sa svim ovim radovima kej dobije nov, modern izgled, kakav i zaslužuje jedan grad poput Pirota, kaže Ranđelović.